Ovo sam ja, Marina Kolar, aktivistica na području ljudskih prava iz Međimurja. Volim drvene olovke, šarene čarape, brokulu, ali više od svega volim svoj posao. Radim kao izvršna direktorica udruge Zora, koje sam i osnivačica, a isto tako direktno radim i s korisnicima i korisnicama u sklopu radionica i projekata. Aktivizam, ljudi, konkretni rezultati, promjene ljudskih života i zajednice na bolje je nešto što me uistinu pokreće. Za 10. rođendan udruga Zora pokrenula je kampanju Kreatori promjena. Cilj je potaknuti ljude na aktivno djelovanje, a uz dizanje svijesti o problemima o kojima se Zora bavi, cilj je također i prikupiti 10.000 kuna. Prikupljeni novac upotrijebiti će se za edukacije koje će se tijekom prve polovice 2014. godine provoditi u sklopu edukacijskog centra udruge Zora. Kako bi i ja aktivno pridonijela kampanji Kreatori promjena, priključit ću se kao aktivistica sa svojom akcijom Hodam za ravnopravnost. U studenom ove godine u jednom danu prehodati ću u Međimurskoj županiji najmanje 20 km. Stati ću u 3 sela gdje će me ugostiti 3 organizacije ili mladih, dakle udruge mladih ili udruge žena, gdje ću na svakom mjestu držati po jedno predavanje. To će biti teme rodna ravnopravnost, prikupljanje volontera kako bi imali čim veći utjecaj u zajednici. I treće je, aktivizam u lokalnoj zajednici. Zašto hodam za ravnopravnost? U obiteljima gdje oba partnera rade, a imaju samo jedan automobil, žene najčešće nisu te koje ga voze, već češće koriste bicikl ili autobus. Motivacija mi je činjenica kako žene u nekim dijelovima svijeta dnevno moraju hodati oko 4 sata kako bi prikupile vodu, koja najčešće nije ni pitka. Tijekom tog prikupljanja često postaju i žrtve nasilja i silovanja. To vrijeme mogla bi provoditi u školi kako bi imale šansu promijeniti svoj život, kao i živote svoje obitelji, no najčešće tu priliku nikada ne dobiju. U medijima najčešće prikazivane kao seksualni objekti, u 90% slučajeva žrtve nasilja u obitelji, vlasnice samo 1% svjetskog imetka, a obavljaju 67% svjetskog rada, a u prosjeku plaćeno je 25% manje od muškaraca za isti rad. Ovom akcijom želim prikupiti 3.000 kuna u korist kampanje udruge Zora Kreatori promjena. Možete dijeliti vijest o mojoj akciji svojim prijateljima, poznanicima putem maila, Facebooka, Twittera, Givengaina i 100 ostalih društvenih mreža koje, vjerujem, još postoje. Budite i vi kreatori i kreatorice promjena.